Lijepi pozdrav, dragi gledatelji, ovdje je Miodrag i danas bih vam htio pokazati igru između Vladimira Kramnika i Hikaru Nakamure, igranu nedavno, praktički 2011. godine na Amber turniru u brzom šahu. Počelo je kao reti skakač F3, skakač F6, C4, G6, međutim brzo ulazimo u vode kraljeve indike sa ovim potezom D4, rokada, ova C2. Znači igramo klasičnu varijaciju skakač C6, D5, skakač S7 i skakač D2. Inače u prijašnjim videima sam vam pokazivao skakač E1. Sada skakač D2. Smisao ovog poteza je znači doći na polje C4 i vršiti pritisak na D6, međutim sada i čuvati polje E4. Jedan od uobičajenih odgovora je A5. Ovaj potez praktički prisiljava bijeloga da potroši koji tempo na pripremanje B4. Inače bez ovog poteza B4 bi bio moguć odmah, no nakon ovog poteza mora se odigrati A3, to B1, pa B4. Vidimo da je ovaj potez bilja koristan, preporučujem vam ga definitivno. Nakon toga A3, kao što smo rekli kralj H8, inače ovo se može igrati i kasnije, međutim Nakamura igra sada. Za svaki slučaj štedeći, ne otkrivajući svoje namjere odmah. Moguće je inače igrati odmah skakač FD7, no Nakamura možda žele ostaviti upitno da li će igrati možda čak i lovac D7, što se isto da igrati u nekim varijacijama. Nakon kralj H8 to B1, skakač D7, ipak B4 vidimo i sad F5. Crni se ne boji da će bijeli uzeti na A5 jer bi to razdvojilo njegovu pješačku strukturu. Međutim ne boji se ni da će produžiti na B5 jer bi to ostavilo polje C5 pod kontrolom crnoga. Tako, moguće je još da bijeli uzme nakon skakač F5, bijeli bi imao lijepo uporište na D4, nakon čega bi bijeli morao to braniti sa podjednakom igrom na obje strane. No međutim igramo F3, F4 i sad ovo je pozicija u kojoj se može igrati puno različitih poteza, puno različitih varijacija postoji. Na bijeli je odigrao skakač B5, vršeći pritisak na C7 pijuna, istovremeno oslobađajući mjesto da dođe kraljica C2 i potpomoganje C5. Nakon toga je crni odigrao B6, stavljajući pod kontrolu C5 polje. Dama C2 je odigrano, znači potpomažući C5 i crni je sada uvidio da za C5 treba još samo skakač na B3, zato je odigrao A4, oduzimajući polje B3 bijelom skakaču. Top na D1, ovo je se pokazalo kasnije kao upitan potez. Bijeli ima namjeru možda staviti lovca na F1, braneći G2 polje. Međutim igrana je G5, normalan potez crnoga. Crni će igrati naravno igra na kraljom krilo, bijeli igra na damenom. No zanimljiv potez bijeloga, G4,
sa idejom da se zatvori znači cijela kraljeva strana bijeloga, gdje bi jedini napad imao bijeli na Daminoj strani. Nakamura je to vidio, on je mogao sad uzeti fx g3, ax g3 sa h5, gdje bi imao znači lijepu otvorenu liniju za svoga topa. To je bilo jedna od opcija, no međutim možemo vidjeti da baš u napadu ne bi mogla još pomoći kraljica, jer mora čuvati c7 pijuna. Skakač također ne bi mogao pripomoći u napadu, on je u istoj obrambenoj funkciji, čuva polje c5. Možda samo skakač e7 bi mogao pripomoći i možda je to jedan od razloga zašto crni nije htio doći u ovakvu strukturu otvorenu na kraljevom krilu. Međutim, on je igrao h5, držeći napetost na kraljevom krilu, možda prosmjeravajući pozornost bijeloga sa igranja c5 na g4 pješaka. I zato je odigrao bijeli h3, vjerojatno. Nakon čega dolazi top f6. Ovaj top bi htio doći na h6 pod pomoći napad na kraja. Inače vidjeli smo u Gligorićevoj igrama i u Kasparin da je taj top dolazi na f7 pa preko h7 i g6. G7 i h7 vrši napad na kraja. On međutim dolazi malo drugčijim putem, no funkcija je ista, ali vidimo jednu drugu važnu stranu. U onim varijacijama gdje je to bio na f7, on je štitio pijuna na c7 i kraljica je mogla neometano ići gdje je htjela. No sada kraljica mora čuvati pijuna c7 i njezina napadačka aktivnost je jako smanjena. Bijeli je igrao lovac b2, normalan razvojni potez povezivajući topove, top h6, kralj g2, znači bijeli se priprema u slučaju da se otvori, znači da dođe do izmjena, da stavi možda topa na h liniju, pri čemu bi crni ostao praktički bez napada nakon izmjene tih topova, a bijeli bi i dalje imao svoj c5. Skakač g6, znači ovaj skakač je praktički jedini bio slobodan, jedini da se pridrži napadu. Kao što smo rekli, dama i konj moraju paziti na važna polja c7 i c5. Međutim, možemo vidjeti da se praktički i ovaj lovac van igre i ovaj top ima obrambenu zadaću čuvajući pijuna a4. Ovaj pijon može uvijek postati meta napada sa skakač c3. Znači, međutim, bijeli za sad ništa ne poduzima u vezi toga pijuna. Top h1 je igrano lovac f8 i sada vidimo da ovaj lovac neposredno brani točku c5 oslobađajući skakača da ide na f6 pri pomoći napadu. Kralj f2, skakač f6 i sada igra na c5. Bijeli žrtvuje pijuna kako bi mogao doći na c4 mjesto, polje koje je inače mjesto za to skakača bijeli i ulazi u varijaciju kako bi odigrao skakača na c4. Sad je morao dati pijuna da bi došao na to i sada vrši pritisak na d6 i b6 polja, također i na e5 polja zajedno sa lovcem. Ovo polje je branito samo jedan put, zato
lovac d6, lovac c3, priprema se, znači da damu stavi na b2 i nastavi vršiti pritisak na e5, kralj g7, potencijalno oslobađa polje haosom za damu u nekim varijacijama. Kraljica b2 i sada crni uzima na b4, čuva toga svoga jednog pijuna kojeg je zaradio. Bijeli uzima sa pijunom, ostavljajući pritisak na e5, međutim s ovim potezom zatvara liniju za topa i ovaj top je praktički sad van igre jer udarao svoga pješaka. Kraljica e7 štiti e5 pijuna, znači 3 figure napadaju, 3 figure štite. Top bg1, znači normalno on markira kralj. Lovac d7, ovaj lovac je zbilja bio beskoristan do sada, udarajući u svoga skakača. Međutim sad ga želi zamijeniti za ovo skakača koji inače bio trnuo cijelu igru.